Dakle, resursi su uvijek ograničena kategorija. Resursi kakvi god bili, a posebno oni novčani, su ograničena kategorija. Nije nikakva tajna, 15.9. kada sam došao u fond, na tekućem računu fonda sam zatekao minus 265 milijuna kuna. Godinu dana kasnije radimo javne pozive i stavljamo na tržište određenu količinu novca da bismo potaknuli ovaj segment. Govorimo o e-mobilnosti. Dakle, jasno vam je da ne možemo staviti otvoreni javni poziv i da ne može biti kontinuirani cijele godine jer smo ograničeni sa sredstvima. Želimo biti realni, ne želimo to napraviti u jednoj godini i onda sve vas skupa dovesti u problem da sljedeće 3 godine ne bude ničega. Jer vi ste planirali svoje resurse, napravili ste prednarudžbe, ljude, kapacitete, sve ostalo što treba i ako vam netko to u jednoj godini da 300, kao što sam već malo prije rekao, a poslije toga 3 godine ne bude ničega, onda je to najveća šteta upravo za vas. Dakle, nastojat ćemo imati kontinuitet, javni pozivi će morati biti ovakvi kako jesu jer smo ograničeni sredstvima još uvijek u ovom trenutku. Međutim, očekujemo da ćemo što se tiče EU fondova uspjeti određenu količinu novca usmjeriti upravo ovakve javne pozive, stoga možete očekivati da će to povećanje vjerojatno sljedećim godinama ići i nešto više od ovih mojih pažljivih najava. To je jedini razlog zbog čega smo radili na ovaj način, a nismo radili na neki drugi način.